Dobrodošli nazad. Uskoro, kao što sam rekla, očekujemo izjavu ministra obrane, a moguće i premijera. Vidjet ćemo hoće li se obratiti s obzirom da su svatko na svom događaju. Sa iseljenicima se druži premijer, a ministar Banožić je u svom resoru na vojnoj vježbi u Gašincima. No, mi idemo na još jednu temu koja se tiče stanovnika našeg glavnog grada, Zagreba. Dakle, poništen je natječaj za nabavu podzemnih spremnika, što je sve jučer iznenadilo, a tu vijest objavio je naš gost Renato Petak, vijećnik SDP-a u gradu Zagrebu. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Jučer kad ste to objavili na svom profilu, odjeknulo je kao bomba. S obzirom da je pompozno najavljivan cijeli projekt, vidjeli smo da je i gradonačelnik bio na tom otvaranju, da je to stvarno jedno rješenje koje izgleda svjetski. Što se dogodilo? Da, nažalost, evo, nije grad komunicirao da je poništio taj natječaj, što bi po meni bilo puno bolje da su oni objasnili zašto su to napravili, jer već znaju nekoliko dana upravo tu informaciju. U trenutku kada je to postalo svima javno dostupno, u okviru dokumentacija o javnoj nabavi, dakle objavljuju se svi dokumenti, zapisnici itd. i svi mi koji pratimo neku javnu nabavu, na primjer grada Zagreba, dobijemo obavijest da je došlo do promjene u tom i tom predmetu. To je tehnologija. Da. Uglavnom, nažalost... Loša komunikacija. Mislim, što je s onima koji ne prate? Evo, to je... Pa evo, ono, nažalost, sad ja moram biti taj vjesnik, glasnik loših vijesti. Bilo bi bolje da je to grad sam objavio, objasnio o čemu se radi. Ovako se sad to podiže nekakva tema, ali bojim se zapravo da u podlozi ima nekih ozbiljnijih problema, koje ću sada i objasniti. I zbog toga kažem da je ova cijela situacija jedan fijasko za gradonačelnika Tomaševića i moram konstatirati nažalost, jer je to dobar model koji je svjetski, koji je viđen u brojnim gradovima, dakle nije to ništa sad izmišljeno novo, ali kod nas u centru grada trebalo se instalirati 150 tih spremnika u tri spojeni, dakle u 50 konkretno setova. Javna nabava 15 miliona i nešto kuna s PDV-om sada je poništena. Hoće li biti još tužbi na to ili ne? Ali oni su sada konstatirali da spremnici koji su ponuđeni nemaju certifikat o korištenju i da su zbog toga poništili nabavu. Ono što je interesantno, kada su otvorili dokumentaciju, postoji sva dokumentacija, opet svima javno dostupna, konstatirali su da je sve uredno i da ne nedostaje ništa što bi se trebalo naknadno tražiti. Tako da će morati još dodatno objašnjavati zašto je tome tako. Ono što je zapravo problem, koncipiran je poziv bio na taj način da se prijavila samo jedna tvrtka. To je veliki problem jer je gradonačelnik obećavao jednu zapravo otvorenost, da će se moći prijavljati brojne tvrtke, da će to time cijene biti niže. Da, odmah to moram malo prekinuti, odmah to baca sjenu, jer čim je jedna tvrtka, odmah se sumnja na namješten natječaj, naravno da se pogoduje nekome, jer je, ne znam nacrt natječaja, niti mogu tvrditi, ali to je stvarno čudno da se na natječaj javi jedna tvrtka. I prijavila se baš ta tvrtka čiji je donirani spremnik postavljen u Masarikovoj i samo su se oni javili. I tamo je gradonačelnik predstavio cijelu revoluciju sa otpadom, to je upravo fotografija koju vidimo, i ta tvrtka se reklamira na tim spremnicima jer je to donirani set spremnika. No, ono što je interesantno, da je drugih šest tvrtki također gradu Zagrebu prije 5 mjeseci doniralo svoje setove. I to je bio pilot projekt grada koji je bio jako dobro zamišljen da se isprobaju različite vrste, modeli podzemnih ili polupodzemnih spremnika, a onda da se tek ide na natječaj. I onda te tvrtke kada su vidjele da njihovi donirani setovi nikad nisu postavljeni ni dan danas, nego baš samo ta jedna od jedne jedine tvrtke. Gdje su? Drugi se nisu uopće prijavili. Dakle, ali gdje su ti setovi? Ne znamo. Mi smo dobili informaciju o lokacijama gdje će biti u skupštini službene dokumente, da će biti jedan na Kaptolu, jedan na Donjem gradu, jedan u Draškovićevoj, jedan kod glavnog kolodvora, odnosno da, željezničkog glavnog kolodvora, ali to nikad se nije dogodilo. To je trebao biti pilot projekt, a onda natječaj i sa modelom koji će biti proširen u gradu. S nama je u studiju i dalje Renato Petak. Rekli smo najvažnije, a to je da je poništen natječaj za podzemne spremnike za nabavu na koji se javila jedna tvrtka. Pitala sam vas i druge tvrtke koje su donirale te spremnike, gdje su? Rekli ste da ne znate, da niste dobili odgovor kao gradski vijećnik. No, mene sad zanima što sad dalje. Dakle, ide procedura novog natječaja, pretpostavljam, i opet se sve odugovlači.
Trenutno je žalbeni rok. Ova tvrtka se može žaliti na poništavanje natječaja, pa onda se to može dodatno zakomplicirati. Tako su i oni komunicirali jučer da kad prouče dokumentaciju, vidjet će da li imaju osnovu za žalbu, da li se žele žaliti. Kada to završi, ide se na novi poziv, što je zapravo dobro. Jer smatram da je ovaj dosadašnji natječaj bio dosta sumnjiv, s obzirom da se javila samo jedna tvrtka i bojim se da bi generirao kaznene prijave. Stoga je s te strane dobro. No, s druge strane, novi poziv, koji nadam se da će biti puno bolji, da će uključiti i druge modele, da se i druge tvrtke mogu prijaviti, će zapravo biti ono što će rezultirati time da mi nećemo sljedećih 6 mjeseci imati te spremnike. Da, to sam a bili su obećani. Koliko vremena? 6 mjeseci, dakle. Bili su obećani. Dakle, ove sada je do sad trajao 3 mjeseca. Znate kako se javna nabava komplicira i može se zakomplicirati. Žalbama, da. A sada će kad se raspiše novi, koji će možda obuhvatiti jedno dulje vrijeme, da se svi mogu prijaviti, da se sve provjeri, da će ipak onda, evo, za Zagrepčane rezultirati boljim sustavom, ali ćemo izgubiti vrijeme, dragocjeno vrijeme, jer one plave vrećice na ulicama između 20 i 22 sata su trebali biti privremeno na pola godine, 3 mjeseca, samo dok se postave svi ti spremnici. Sada ih definitivno neće biti u tom periodu. Ono što je još zanimljivo, na početku su tvrdili da ta tvrtka ima sve dokumente. Sad su na kraju tvrdili da nema. Konkretno da nema certifikat o zapravo koji treba proći svaki proizvod, pogotovo takvog tipa, odnosno da nije usklađen sa svim normama koje su propisane za takve proizvode. Da ne idem sad u detalje. Dakle, to je razlog da se natječaj poništi. Ono što je drugi problem, da se prijavila samo ta jedna tvrtka. Istovremeno, zanimljivo je da je to znači, tvrtka koja je čiji je jedini donirani spremnik postavljen. I sljedeće, da je to tvrtka jedina koja ima uvjete da se prijavi na natječaj za nove kamione za čistoću. Oni su naime uvoznici, odnosno zastupnici za određenu vrstu vozila, koji su prema drugom natječaju također možda jedini koji se mogu prijaviti, jer je opet koncipiran tako da isključuje neke druge. Što je opet loša poruka, jer gradonačelnik je obećavao kompetitivnost. Da neće, transparentnost. I transparentnost, da neće kao za vrijeme Bandića biti natječaj za jednu tvrtku, samo da je nedostajao doslovno OIB da se upiše, a sve ostalo je bilo u specifikacijama i karakteristikama nekog proizvoda navedeno. Već da će ići na potpuno drugačiji model. Za sada, evo, tu situaciju nemamo, no kažem, bolje da je poništio natječaj nego da ima nekakve kaznene prijave i neke dodatne probleme sa time. Tako da, osim zapravo gubitka vremena, imamo samo problem tko vodi tu javnu nabavu. Ja sam osobno razgovarao s gradonačelnikom prije godinu dana i rekao sam da je javna nabava rak rana bila za vrijeme Milana Bandića i nadam se da će urediti to. No, nažalost, ili nije promijenio ljude, ili mu oni podmeću. Sad, to su razne teorije. Ali jedno i drugo je zapravo njegov problem, jer on tamo godinu i pol dana trebao je ovladati tim sustavom, dovesti ljude koji to znaju raditi, odnosno koji znaju raditi kako je on obećao i kako treba napraviti. Povećati kompetitivnost da se javljaju i druge tvrtke. Jer na kraju ovi koji su donirali su javno pisali, postoji tragovi. Pa zašto ste raspisali natječaj, a niste postavili samo i naše spremnike? I onda su rekli nećemo se javiti na natječaj. I sad je to sve skupa jedna zavrzlama koja je trajala 6 mjeseci, što je nažalost izgubljeno vrijeme. A dosta je osjetljiva situacija i zbog toga kažem, evo, sramotna nažalost po gradonačelnika, jer tu situaciju sada je zaustavio on kao odgovorna osoba ipak u toj cijeloj provedbi novog modela odvoza otpada, odnosno rješavanja problema kantograda u centru. Da, ali ovo što ste rekli, ne može se gradonačelnik baviti svim, a javna nabava je izuzetno bitna, dakle treba postaviti ljude koji to znaju raditi bez obzira na stranačku pripadnost. Moram vas još pitati model općenito odvajanja otpada. Hvalio se gradonačelnik da je zaživio dobro, da je sada puno manje mješanog otpada, da su se ljudi polako počeli privikavati da treba razvrstavati. Je li to doista tako? Sam da ste vrlo pedantni da pratite i brojke i sve ostalo. Za sada su to statistike koje govore u tom prilogu da je manje miješanog komunalnog otpada. Imamo povećanje količine plastike koja se nažalost ne odvozi jednom tjedno kako je obećao, pa onda imamo ove fotografije prepunih kontejnera, a isti problem i s papirom. Nadam se evo da će to biti uređeno. Otprilike je cilj, bio bi vjerujem puno bolji, da se svaka vrsta otpada odvozi jednom tjedno.
to bi zadovoljilo trenutno potrebe velike većine. Ali sad su problem ti kamioni koji su nabavljeni. A evo, kamioni su uzeti u najam, to je jedna posebna priča, a ovi koji su trebali biti kupljeni, odgađa se, odgađa i odgađa odluka, jer je dijelom vezana uz ovu tvrtku i dijelom je vezana uz ovaj natječaj. Sad kad je pao ovaj natječaj, a za koji su mnogi već iskazivali sumnju kakav je on, a postoje sad novi problem sa nabavkom novih kamiona, koji su nasušno potrebni tvrtki, ali očito netko ne radi dobar svoj posao, ne radi dobru pripremu za javnu nabavu. Dobro, rekli ste da su kamioni u najmu. Je li dostupna informacija čiji su zapravo kamioni? Da, tvrtka Gradatin, jedna od onih koji se nije prijavila, na primjer, a donirala je spremnik, je dobila posao za kamione koji su u najmu čistoće. Prilično onako visokim cijenama, da tako kažem, ali očito je to potrebno dok se ne kupe novi kamioni. Sad ćemo vidjeti koliko će se sve skupa opet oduljiti, hoće li biti poništavanje i tog natječaja, koji je također, kažem, pomalo ono, sumnjivo koncipiran. Ono što sam ja sad predložio gradonačelniku, odnosno idem prema skupštini sa dva nova rješenja vezano za otpad. Uh-huh. Jedno je da grad mora platiti sam svu infrastrukturu. Ne da u centru plaća grad, a izvan centra građani. Dakle, oni boksevi, a tako dalje. Jasno. Znači, sve spremnike, sve kante, kao što je nekad kante dostavljala čistoća, ništa to nisu plaćali građani. Uh-huh. Tako i svu infrastrukturu po zakonu zapravo treba platiti čistoća ili grad. Uh-huh. Drugo, mi imamo, nažalost, u odluci da samo možemo postavljati podzemne spremnike. Uh-huh. Postoje u većini hrvatskih gradova instalirani polupodzemni spremnici koji su se pokazali puno, puno boljima i jeftinijima od ovih. Zašto mi to nemamo u odluci, ne znam, ali sam napisao prijedlog koji ću, nadam se, dobiti potporu i u SDP-u pa da ide i prema gradskoj skupštini, da se uvedu sve vrste spremnika u našu odluku. Dakle, podzemni, polupodzemni, nadzemni i preše. Uh-huh. A kada imamo to, onda grad od kvarta do kvarta može odlučiti šta je najbolje za to. Ali ponavljam, infrastruktura treba platiti grad. To je ključno. Uh-huh. Ne u centru grada grad, izvan centra građani. Jasne. To zapravo nije bila dobra odluka. Radi diskriminaciju među građanima. Dakle. I bojim se da bi zbog takve odluke mogla pasti na sudu. Stoga, evo, nudim konkretno konstruktivno rješenje da sada već u prosincu promijenimo odluku. Uh-huh. Kako ona zapravo ne bi pala na sudu u budućnosti. Da, dobro, znači, evo, to je sad brzo, je prosinac, pa se nadajmo da će bar te odluke prihvatiti i pokrenuti se, jer ovo sad stvarno postaje pomalo smiješno u cijeloj priči, a zapravo je velika zavrzlava i vrlo ozbiljno. Da, vrlo je ozbiljno. Kažem, nije toliki strašan novac u igri kao u nekim drugim natječajima, ali direktno utječe na rješavanje tog problema kantograda. Jasno. Hvala vam puno. Hvala i vama na pozivu.